Na imanju Matoševića u Bukovici kod Banja Luke okupili su se Hrvati koji su nekada živjeli u ovom kraju. Poruka je to, kažu, da je zajednički život ovdje moguć. Ankica Smilčić rođena je u Ivanjskoj gdje je bila učiteljica. Danas živi u Zagrebu, ali se ovdje rado vraća. Moja djeca su u inozemstvu, jedno je u Njemačkoj, jedno je u Kanadi. Vrlo često idem k njima, ali oni kad mogu doći, moja su djeca prošle godine bila ovdje i oduševljena su. Oduševljena su i druženjem, i ljudima, i skupom, i veseljem. Dolazim ovdje u Bukovcu više godina već ovdje i uvijek lijepo druženje, uvijek vidi stare prijatelje i Srbe i Hrvate i druge. Posebno im je, kažu, važno što su prisustvovali mladoj misli fra Dragana Grizdelja, koji ih je ove godine i okupio. Lijepa je ovo poruka svima koji se žele vratiti, kaže ministar Davor Čordaš. Onda ljudi koji su iz ovog kraja vide da se može i ovdje živjeti i da nije ništa bolje često i u mjestima gdje sada žive. Stigla je i podrška bivšeg predsjednika Hrvatske Ive Josipovića. Vidim da tu ima ljudi različitih nacionalnosti, pokazuje da ljudi mogu živjeti zajedno, da žele živjeti zajedno i to je najvažnije. Tradicionalnom okupljanju Hrvata ovog kraja prisustvovao je šef kabineta zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića.